Pozdrav svima i drago nam je da se ponovo vidimo. Danas vam želimo pokazati moćno prirodno gnojivo koje možete sami napraviti kod kuće i njime prihraniti svoje sadnice rajčice i krastavca za brži rast, jači korijen, jake i zdrave listove, masu kvalitetnih cvjetova, a poslije za duplo više zdravih i kvalitetnih plodova. Proljeće je, uveliko je vrijeme presađivanja rasada, i biljkama sada nedostaje hranjivih materija, čiji nedostatak može usporiti njihov rast i razvoj, pa im je potrebno dodati prihrane, da bi ostale snažne i zdrave. Važno im je obezbijediti dodatnu hranu koja će im obezbijediti potrebne nutrijente, da što bolje započnu novu sezonu i što bolje plodonošenje. Da bi stabljika bila jaka, listovi zeleni, a plodovi jaki i sočni, rajčica će uzeti sve iz zemlje, stoga je veoma važno obogatiti zemljište prije sadnje rajčice. Rajčica je takva biljka koja iz zemlje izvuče svu energiju i sve minerale, ali nam zato daje najsočnije plodove. Ali pored svega ovoga, važno je dodavati i prihranu rajčicama. Svaki vrtlar ima svoju omiljenu prihranu za rajčicu. Prijedlog je da se koristi ono koje je bogato sa dušikom, fosforom i kalijem, ali također i ono bogato kalcijem i magnezijem. Kada vidite da se rajčice spremaju za prve cvjetove i plodove, potrebno je dodati đubrivo sa velikim sadržajem kalcija i fosfora, a to će pomoći da plodovi budu jaki, zdravi i sočni. Tako ćemo danas pripremiti i ovo tečno đubrivo kojim ćemo dodati još kalcija, azota i fosfora našim rajčicama, ali i ostalih nutrijenata. Napišite nam u komentaru odakle nas gledate i pratite i kako ste zadovoljni dosadašnjim sadržajem na kanalu i ne zaboravite zapratiti kanal kao znak podrške. Hvala! Plod krastavca sadrži veliku količinu vode, čak 96%, tako da je on veliki potrošač vode i zahtijeva obilno zalijevanje. Pored toga potrebno mu je i dosta minerala da bi dao obilje plodova. Svi volimo ovo povrće i želimo ga imati što više i duže tokom sezone. Da bi imali također i što više krastavaca i što duže tokom sezone, danas pravimo ovo tečno đubrivo, koje jača korijenski sistem, stabljiku i list, a također utiče pozitivno na dalji razvoj biljke i davanje što više cvjetova, i na kraju samih plodova. Za biljke krastavca i rajčica ovo je odlična prihrana i koristimo ju već nekoliko sezona i veoma smo zadovoljni sa prinosom i samim kvalitetom povrća. Krastavci, kao i rajčice, su bili super ukusni, krupni i ekstremno otporni na sve štetnike. Vođeni rezultatima od prošlih sezona, spremiti ćemo ovo prirodno gnojivo i ove sezone i dodati ga našim rajčicama i krastavcima. Odvojite nešto vremena i pripremite ovo prirodno gnojivo, vašim rajčicama i krastavcima će veoma dobro koristiti, pa vrijedi ga napraviti. Svi u komentarima uvijek pitaju mogu li ovo đubrivo koristiti i za druge biljke. Kada je u pitanju ovo prirodno đubrivo, da. Može se dodavati i paprikama svih vrsta, tikvicama, pa i cvijeću. Gnojivo koje danas pravimo je kombinacija korisnih sastojaka i većina ih već imate kod kuće. Ova mješavina je prirodni moćni bioaktivator. Svake godine ju redovno dodajemo. Za vrijeme cvjetanja i za vrijeme obilnog plodonošenja. Međutim, možete ju dodavati vašem povrću u razmaku, svake 3. do 4. sedmice. Bacite like na video prije početka pripreme ovog tečnog organskog gnojiva. A sada krenimo sa pripremom ovog prirodnog gnojiva. Vrlo lako se priprema i svako to može napraviti.
Potreban vam je 1 litar domaće surutke. Surutka daje bjelančevine i mliječnu kiselinu, podržava korisne bakterije u zemlji. Korisna je za prihranu bilja te kao fungicid i insekticid. Veoma je korisna u zaštiti paradajza od plamenjače, ali i patliđana, paprike, krastavaca, tikvica, vinove loze i nekih voćnih kultura. Veoma dobro se pokazala kao đubrivo za krastavce, vinovu lozu, tikvice i paradajze. U litar surutke dodajte 3 kašike suhog kvasca. Kvasac sadrži B vitamine, minerale i druge korisne sastojke poput hormona auksina koji pojačava rast i snagu biljke. Dodavanjem kvasca u zemlju povećava se koncentracija azota i fosfora, te biljke rajčice i krastavca brže rastu i zdravije izgledaju, daju mnoštvo cvjetova, a kasnije i mnogo kvalitetnih plodova. Sve dobro izmiješajte i ostavite da odstoji sat vremena, uz povremeno miješanje. Kada je odstojala sat vremena u smjesu dodajte 1 kašiku šećera. Šećer je važan kao prihrana, ali umjereno, jer kad se doda u zemlju razdvaja se na fruktozu i glukozu. Glukoza je snažan izvor vitalnosti za biljke, kao i građevinski materijal poput proteina za ljude. Važan uvjet za asimilaciju šećera je prisutnost ugljičnog dioksida u tlu, a tu će nam pomoći kvasac. I na kraju u smjesu dodajte 20 kapi povidon jodida i sve opet izmiješajte. Povidon jodid dodajemo u ovu smjesu da spriječimo pojavu gljivičnih oboljenja biljaka, pepelnice i plamenjače, te truleži. Našim rajčicama, krastavcima, tikvicama, patliđanima, paprikama, pa čak i cvijeću daće veliku snagu i otpornost na sve štetnike. Jednostavno je i jako povoljno. Ovaj metod ne zahtijeva posebne resurse ili dodatne troškove, jer je jednostavan i ekološki prihvatljiv način prihrane. Sada pripremite kantu za zalijevanje sa 4 litra vode, dodajte dobivenu smjesu i još jednom promiješajte i možete krenuti sa zalijevanjem. Bitno je napomenuti da ovu smjesu čim napravite i potrošite ju, jer dužim stojanjem smjesa gubi svoje benefite, tako da je najbolje odmah ju utrošiti. Dakle, ako smjesa stoji predugo, može početi da se kvari, pa je preporučljivo koristiti je svježu, ili je držati u frižideru na kratko da bi se sačuvala njena nutritivna svojstva. Dovoljno je svakoj biljci dodati oko 250 do 500 ml smjese. Zalij svoje povrće ovom prihranom i gledaj kako biljke bukvalno dišu, šire listove i rastu kao iz vode, ali uz zdravu snagu prirode. Ako koristiš ovu smjesu umjereno kao prihranu za svoje povrće, sigurno ćeš primetiti brži rast, zdravije lišće i veću otpornost na stresne uslove i sve štetnike. Pobrinite se da biljke ne zalijevate tokom vrućih razdoblja, te ovaj postupak ostavite za večernje ili jutarnje sate, kada se zemlja ohladi. Toliko za ovaj put, ako vam se video dopao bacite like, zapratite ovaj kanal i kliknite na zvonce da biste bili obavješteni o novim videozapisima.
Podijelite video sa prijateljima i pogledajte također i ranije objavljene videozapise. Hvala na gledanju i ostajte zdravo.